Nema puta. Nema, ja. Samo baba ljuta. Jer to zadnji snimak? Ne, daću. Nikad ne reci nikad. A? Nikad ne reci nikad. Je li to ovo crveno? Negdje pri vrhu golemog stola, od ozgo se vide sela, eno dole je i kraj sela, a eno dole je Ducevci, planinar koja ide kroz šumu. E, ovdje smo se popeli, sad ćemo da vidimo i gdje smo se popeli. Oho, to je naša stara poznanica, planinarka. Konačno sam osvojila svoj golemi stol. Osvajači sa Monteveru. Usličena sam kao Monteveres da sam osvojila. E, da vidimo sad šta je to. Jeste da je toliko malo snage u mene ostalo, nadam se da će spustiti nekako. Ali, u opasnosti da se ne otkotrlja, vidjet ćemo šta se nalazi iza. Iza se svašta nalazi, osim stena, nalaze se i sela. Zaista jedna lepota i divota. I cvet. Evo, to je mama. A ja ću slikao sa mamom. Evo. Nadam se da se vidimo. Stigli smo u naše konačno osvajanje. Da, stvarno. E, jeste. Da se vidi, ne znam da se vidi panorama. Valjda se nešto vidi. Ajde, idem ja dole. Ajde, pa idemo sad da legnemo negdje u hladovinu i da ručkamo. A nismo datum rekli koji je. Pa koji? 24. 24. 7. 98. Za historiju, mislim, historijski snimak. Jedan pogled sa vrha golemog stola. Trebalo bi da vidimo Kijevac. Pa posle Kijevca još Ducevci i Kambelevci. Jedan zoom. Još jači zoom. I najjači zoom za najlepše selo moje Kambelevci. Planine, planine i lepota Božja. Gdje su najveći seljaci u Lužnicu, Babusnica. Sunčanica je opasna u planinarenju, zato planinari nose kape. Ali ovakvi planinari, dobro, uče se. Šumske jagode. Jedna moguća lokacija za vrh golemog stola. U stvari ovo je najviša tačka, ali ono gdje sam bio malo pre vrh više liči. Ova atmosfera. Ne, nego samo mesečeva kora. I ja mislim da je ovo, evo ovdje obeleženo, vrh. Evo sad idemo do ove. Znati je šerpa u Lužnici. Molim? Šerpa. Kakva šerpa? Šarana? Ja sam šerpac. Ti si šerpa. Šerpac. E, okej. Koji je pješačio uz Golemi Stol i niz Golemi Stol. Bos! Evo, sad će da vidite gdje će taj šerpac da prođe. Evo negdje na dole. Ima još umornih heroja. Važno je da smo mi stigli do... Kaži nešto za Bibi. Nigde stigli, ali da će Bog da stigne. Oće, slikat ćemo se mi i u stol kad dođe. Da vidite, mi smo išli uzbrdo, pa smo se kasnije vratili. Tako reku, čistim putem. Znači, mi smo prošli ovdje. A to je pojata tamo, koju jednostavno nismo vidjeli malo pre. Dobre, jedno, mislio si nas da pređeš, a? Našli smo se mi, popili smo se mi na tebe. Novi pejsaž sa druge strane Markovog visa. Na ivici života i smrti. Mamin skok u provaliju. U p*** gdje sam ja doveo. Sam se ja sroljao malo pre. I nisam pao, samo zahvaljujući tome što sam se držao. Evo za ove lijane, za korenje. Sa druge strane Golemog Stola. A! Kao što vidimo ima i odjeka. Veliki planinar u svom zadatku, evo je. I neizbežni beli šeširić. Od ozgo smo došli. Pele. Pravog planinara. Je reka, jedno šeširče, naravno, svi moji kadrovi danas imaju šeširče, mali sto i veliki sto. Ovako izgledaju cipele planinara koji je prošao Golemi Stol. E, ajde slikaj mene. Evo, to je taj planinar koji vapi za vodom, a izgleda da ćemo umrijeti. Mislim da se kupa ili da sa... Jel snimaš? Snimam. Misliš i da se kupam ili ovaj da pijem, jedno i drugo? Ja mislim najprije da piješ pa onda da se kupaš. Ajde. Ako ostanemo živi još sat vremena. A i ovo, ajme ovo, kao brk, a krivo usta. Kao đavolja varaš. Da. Ček, da li ima i na ovom prvom nešto? Ja tebe ti mene. Mali Stol i nije tako mali. I put za selo Stol i nezaboravni veliki planinar na stazi. Još uvijek mrdan, još uvijek. A sad dokle ću, to ćemo vidjeti. Golemi Stol sa strane. Golemi Stol još jednom odozda. Много.